Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku emisije Zdravi bili. I ove subote ostanite s nama narednih 20 minuta, a evo i kratkog pregleda što smo pripremili. Srednja Dalmacija konačno je dobila dokument koji može krenuti u sustavno pružanje palijativne skrbi potrebitom stanovništvu. Škola za dizajn, grafiku i održivu gradnju u Splitu edukativnom izložbom potiče mlade pušače na prestanak pušenja i okretanje zdravome životu. Doznajte koliko je znanost napredovala u polju audiologije od prve operacije ugrađivanja umjetne pužnice u Hrvatskoj do danas. Odnedavno svaka novorođena beba u splitskom i sinjskom rodilištu na dar dobiva 400 kuna vrijednu torbu s higijenskim i kozmetičkim potrepštinama za prve dane života. Pravo na dostojanstven život, ali i na dostojanstvenu smrt trebao bi imati svatko. Nažalost, u Hrvatskoj, a posebno u Dalmaciji, tim se luksuzom mogu rijetki pohvaliti. Koliko god je teško preživjeti, u Dalmaciji još je teže dostojanstveno umrijeti, jer ustanova koja će pružiti utočište i pomoć umirućim bolesnicima jednostavno nema. Nakon više desetljetnih priprema, Srednja Dalmacija konačno je dobila dokument koji može krenuti u sustavno pružanje palijativne skrbi potrebitom stanovništvu. U Hrvatskoj konstantno je u porastu broj osoba koje zbog teških neizlječivih bolesti trebaju tuđu njegu. Prema dostupnim podacima, polovica osoba s dijagnozom palijativnog bolesnika boluje od raka, dok ostatak čine bolesnici koji boluju od neke vrste demencije, posljedica moždanog udara, nekih autoimunih bolesti, ostali kroničnih neuroloških bolesti te kroničnih bolesti jetre, srca i pluća. Najčešće se o takvim bolesnicima brinu obitelji, a kada to više nisu u mogućnosti, završe u bolesti. Uskoro bi se to trebalo promijeniti jer je Splitsko-dalmatinska županija donijela strategiju razvoja palijativne skrbi koja je predstavljena na Medicinskom fakultetu u Splitu. Tisuće naših sugrađana, odnosno pacijenata, su potrebni nekog oblika palijativne skrbi. Znači, rješavanje je cjelovito, a to je od onog izdavanja uputnice i određivanja šifre za palijativne bolesnike, koji će se uglavnom odrađivati u kliničkom bolničkom centru u Splitu. Mi uspostavljamo, znači, onaj stacionarni dio. Za taj stacionarni dio već smo dobili 30 kreveta u mreži, i to na otoku Hvaru, na Braču, u Makarskoj, u Sinju i u Imotskom. Zatražili smo 16 izvanbolničkih palijativnih kreveta za grad Split, i to vjerujem da ćemo uskoro u budućnosti dobiti od strane ministarstva i HZZO-a. Imamo, znači, također potrebe i raspisani upravo danas javni natječaj za mobilne timove koji će posjećivati bolesnike, oni koji ostanu u svojim obiteljima. Isto tako ćemo uspostaviti posudionicu opreme, što je jako bitno jer je to veliko financijsko opterećenje i za bolesnika i za njihove obitelji. A onaj treći tercijalni dio u kliničko-bolničkom centru za najteže moguće bolesnike koji su priključeni na aparate, bez tih aparate ne mogu živjeti. Također smo zatražili od ministarstva odobrenje i za te palijativne bolesnike. Izrazita mi je čast i zadovoljstvo doći nakon nekoliko mjeseci, nakon provedene edukacije iz osnova palijativne medicine i komunikacijskih vještina u onkologiji i palijativne medicini, ovdje u Split i Splitsko-dalmatinsku županiju. Osobito me veseli što smo već pri prvom susretu sa ovom županijom naišli na vrlo pozitivan odziv i župana i cjelokupnog rukovodstva, ali i cjelokupne struke. Od javnog zdravstva do kliničkog bolničkog centra, od svih liječnika, medicinskih sestara, psihologa, socijalnih radnika koji su polazili našu edukaciju. Mislimo da bez dobre edukacije i nema implementacije palijativne medicine u zdravstveni sustav. Što to znači? Kad kažemo dobre edukacije, to znači da palijativna medicina nisu samo palijativni kreveti. To je nova vrsta skrbi za one koji boluju od najtežih
često puta neizlječivih bolesti. Mi nadamo se da u narednom razdoblju uz postojeće resurse koje postoje i u zdravstvenom sektoru i drugim sektorima koji organiziraju palijativnu skrb, uz nadogradnju novih elemenata koji su predviđeni svim našim strateškim dokumentima u Republici Hrvatskoj, stvoriti mrežu palijativne skrbi s čim ćemo znatno unaprijediti kvalitetu. To se prvenstveno odraži na nove sadržaje koje trebamo implementirati u okviru Županijskog doma zdravlja, Županijski koordinacijski centar, praćen sa radom koordinatora i mobilnih specijalističkih palijativnih timova, zatim uspostavu stacionarnih kapaciteta predviđenih u okviru stacionara Županijskog doma zdravlja, kao i realizaciju svih potrebnih sadržaja u kliničkom bolničkom centru. Zatim nam je cilj, naravno, integrirati sve ostale sudionike, bilo vezano za civilni sektor koji će se upotpuniti da razina palijativne skrbi u Županiji Splitsko-dalmatinskoj bude na onom nivou kojem treba biti. Riječ je o sustavu koji je cjelovit, koji je održiv. Taj sustav jedino po zakonu može biti i kroz Županijski dom zdravlja, gdje ćemo osnovati posebni zavod za palijativnu skrb, i taj dio palijativne skrbi će u najvećem dijelu biti financiran od strane HZZO-a, jedan dio sredstava koji će nedostajati. Procjenjujemo negdje oko 2 milijuna kuna, mi ćemo osigurati u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kao što možda i znate ili ne znate, grad Split već 2 godine ima 2 tima palijativne skrbi. Odlukom gradskog vijeća od prošle godine i u proračunu stavljeno, mi već 2 godine funkcioniramo s 2 tima palijativne skrbi, a također povezani su i sa udrugom za palijativnu skrb, koja je volonterska udruga, koja ima prostor, novi prostor u gradu Splitu, tek prije neki dan je dobila, i to je bio naš početak. Planirali smo također i hospici i on je već bio i na gradskom vijeću. Odluka je donesena, se ide u gradski hospici. Međutim, međuvremenu, obzirom da je županija napravila jedan drugi plan koji će nam danas prezentirati, odnosno koji je već prezentiran, a uz pomoć HZZO, naravno ćemo se i mi onda prilagoditi toj situaciji, jer smo mi, zbog toga što do sada nismo imali podršku ni od HZZO-a, ni od Ministarstva zdravstva u financijskom smislu, u ovome organizacijskom i operativnom smo imali, pogotovo savjetodavno smo imali od početka tu pomoć, međutim nismo imali u financijskom smislu, a pošto je županija uspjela da se dogovori na nivou države, dakle da HZZO preuzme financiranje kako palijativnih timova, tako i budućeg hospicija, onda naravno ćemo se i mi prilagoditi da bi uštedili našim sugrađanima, i naravno da to pozdravljamo. Međutim, nastavit ćemo dok god ne definiramo sve ugovorima sa županijom i vezano i za hospici, ćemo mi nastaviti sa našim aktivnosti palijativnih timova. Po prvi puta smo edukaciju napravili izvan Zagreba i ono što kao nastavnik mogu reći, da cjelokupna grupa ljudi koji su prošli edukaciju iz oba ova tečaja, poslijediplomska tečaja prve kategorije, su bili izvanredni polaznici, da smo mi educirali, ali bih se usudio reći da smo jedni od drugih učili, da smo zajedno rasli i došli smo sada do trenutka da Splitsko-dalmatinska županija ima i svoju strategiju razvoja palijativne medicine i palijativne skrbi, i ponosan sam upravo zbog toga što je to za sve nas civilizacijski iskorak u ovo novo područje medicine. Mnogi su ga i do sada radili. I kad me pitate koliko imamo centara u Hrvatskoj, danas već na više od 40 mjesta u Hrvatskoj provodi se palijativna medicina i palijativna skrb. Da li je to dovoljno? Nije dovoljno. Ukoliko želimo biti i živjeti u civiliziranoj zemlji, mi moramo razvijati palijativnu medicinu kao jednu od 3 dijela medicine, preventivnu, kurativnu i ta palijativna koja je nažalost tek u začetku, ali ovo su već veliki koraci da u tome svi zajedno uspijemo i na nacionalnom, ali i na županijskom planu, kao što se to dogodilo ovdje u Splitu. Prilikom predstavljanja strategije razvoja palijativne skrbi dodijeljene su i diplome polaznicima tečajeva, osnove palijativne medicine i komunikacijske vještine. S početkom korizme u školi za dizajn, grafiku i održivu gradnju u Splitu postavljena izložba naziva Plakati za dušu. Izložbom se mlade pušače potiče na prestanak pušenja i okretanje zdravome životu. Priču donosi Gabriela Radanović.
Sljedećih 40 dana neću jesti čokoladu. Da je jedna kuna za svaki put kada smo ovo čuli, vjerojatno bi imali za pokoju ratu kredita ili kvalitetan odmor u egzotičnim krajevima. No što je zbilja cilj korizme? Jednom davno smo učili, ako se za korizmu odreknemo čokolade, onda novac od uštede dajemo siromašnima i potrebitima. Zamislite koliko bi novca potrebiti dobili kada bi se odrekli duhana i od nekih 20 do 30 kuna. Na dnevno, koje ostavljamo sa strane, potpomognemo. Prestanak pušenja pokušava se baš na početku korizme potaknuti i kod mladih. Teška je borba s mladima, međutim, danas je malo kiše pa su se možda zato malo približili školi, a inače imamo ocrtano, mislim kako je velika dvorišta, 400 škole ovdje i 2600 učenika, znači ne može se to baš tako kontrolirati, pa nadam se da će i ovi plakati i ovo sve pripomoći da se smanjiti broj pušača. Svaki dan je o tome zbor u zbornici, jer teško je prolaziti kraj učenika, on puši, znate kako je. Međutim, pa jedan po jedan, nekako u dogovoru, razgovoru s razrednicima, na vijećima, nekako nastojimo. Ja mislim da je sve manje i manje, a da će i oni kad malo i odrasu, da će shvatiti da je pušenje šteto za zdravlje. Iako smo na samom ulazu u školu zatekli nekolicinu mladih pušača koji cigaretom krate male odmore, ipak su to na neki način odrasli ljudi kod kojih se vrlo lako gubi kontrola i autoritet. Ali više nije cool biti pušač, kažu pojedinci. Nikad, to je dosta otvoreno kod nas, znači ko ne želi pušiti ne mora pušiti. Ne znam, sam čin taj pušenja... Nekako me odbija. Nikad nisam bio ovisan ili nešto tako intenzivno pušao, možda duvan ili dva, nikad nešto stvarno prejako, da imam želju da pušim. Kakav je okus imala prva cigareta? Da, jako ružna zapravo, jako, uopće uči, ne vidim zašto ljudi puše zbog toga. Hrvatski dan nepušenja nije jedina preventivna mjera u kojoj učenici škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju sudjeluju. Zato je izložena nekolicina plakata iz raznih projekata kojima se slala snažna poruka. Sve plakate redom su radili učenici osnovnih i srednjih škola. Počevši od predškolskog do srednjoškolskog i upozoravaju na određene poteškoće koji zapravo promiču zdravlje. Uglavnom ih izrađuju djeca i mladi kroz projektne aktivnosti, od toga izrađujemo plakate u dugogodišnjoj suradnji sa školom za dizajn i na taj način zapravo to je jedan od ishoda u kojima oni sudjeluju. U suradnji sa odgojno-obrazovnim ustanovama u Splitsko-dalmatinskoj županiji i sa Nastavnim zavodom za javno zdravstvo, učenici rade na mnogim projektima i detaljnije uče o mentalnim i zdravstvenim problemima s kojima se mnogi svakodnevno suočavaju. Naš je pristup u projektnim aktivnostima izuzetno proaktivan i zapravo smo zaključili kroz niz godina prateći, vrednujući naše projekte i uključujući vanjske observere u projekte, znači da zadovoljavaju sve one elemente koje treba imati jedan projekt, da najbolje rezultate imaju kad su oni unutra interaktivno i proaktivno. Škola kroz mlade preventivno djeluje na mlade. Ja sam inače uključena u Ligu za prevenciju ovisnosti i uz volontere već zadnje dva tjedna provodimo radionice o ovisnostima koje se provode drugašima, a trećašima provodimo kao nasilje u vezama. I kako to ide? Pa većinom zapravo sve to provodimo kroz razne interaktivne igrice, znači nema toliko teorije tako da bismo imali lakši pristup studentima, učenicima i tako to. I oni svi to jako dobro prihvaćaju i dosta su onako složni i znaju se igra s nama, pa tako da bude onako odlično i zabavno. Pa između ostalog, dakle, na zaštitu i napređenju mentalnog zdravlja, a samim tim i prevencije u smislu nepušenja. Osim toga imamo mi i školu nepušenja koju vodi naša profesorica Jurić, već tri ciklusa za redom. Rezultati tako jedne škole su više nego ohrabrujući, rekao bih. Mnogi danas prestaju s pušenjem zbog financija. Ako je to razlog, mali test je dovoljan. Samo kratko odvajajte novac koji bi potrošili na duhan. Već kroz tjedan dana rezultati su šokantni. Ne mora biti korizma. Testirajte svoje mentalne sposobnosti i poigrajte se sa svojim umom. Ne dozvolite da fizička želja pobjedi vašu čvrstu odluku. Kada bi pogađali u sridu i tražili pravo vrijeme za promjene, onda je to sada. Thank you.
Prošlo je 20 godina od prve operacije kojom je ugrađena umjetna pužnica u našoj zemlji. Ujedno se obilježava i 14 godina od ugradnje prve umjetne pužnice djetetu, što je uz akciju Dajmo da čuju bio samo početak iznimno uspješnog rada u polju audiologije u našoj zemlji. Sve o ovim složenim operativnim zahvatima, o umjetnim pužnicama i high-tech slušnim pomagalima moglo se čuti na Europskom kongresu održanom u Splitu. Split je nedavno imao čast ugostiti najveći regionalni skup ORL stručnjaka na 14. Europskom kongresu o kohelarnim implantatima i slušnim pomagalima, čiji je suorganizator austrijska tvrtka i jedan od vodećih proizvođača kohelarnih implantanata. Kongresom je obilježeno i 20 godina od prve operacije kojom je ugrađena umjetna pužnica pacijentu u Hrvatskoj, a raspravljalo se i o budućnosti ove grane medicine. 2000. i 2001. godine imali smo velike humanitarne akcije Dajmo da čuju i Ana Marija u svijetu zvukova, kada smo prikupili u eurima negdje otprilike 2.300.000 eura za program ugradnje umjetnih pužnica u Hrvatskoj. Tada smo imali veliki broj implantacija i od 2004. godine imamo stabilno financiranje Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Do danas smo ugradili u Hrvatskoj oko 700 umjetnih pužnica, od toga najviše u Vinogradskoj bolnici, u Kliničkom bolničkom centru Sestre Milosrdnice, 456 umjetnih pužnica. Dvostruki jubilej iskorišten je kao prilika za prisjećanje na prethodne velike uspjehe, ali i za pogled u budućnost te predstavljanje najnovijih tehnologija, poboljšanja u otkrivanju kandidata za ugradnju i operativnih tehnika u ovome polju. Ono što bi još htjeli napraviti iskorak, to je u financiranju baterija za takve uređaje, jer to su sofisticirani uređaji koji ne rade bez baterija, a isto tako ono što nije pokriveno, to su aktivni implantati srednjeg uha, poput Soundbridge-a ili Bahe, i to očekujemo da će još isto država se uplesti u to da financira takve aparate. Kongres je ugostio najvažnije stručnjake iz regije koji posjeduju iznimno znanje i iskustvo u polju ugradnje kohelarnih implantanata, ali je poslužio i kao platforma za razmjenu ideja, za rasprave o profesionalnom razvoju te poticanju suradnje među državama. Tradicionalno, kongres potiče razvoj ugradnje implantanata u zemljama u kojima se održava i doprinosi obogaćivanju znanja i boljoj multidisciplinarnoj suradnji u kliničkom, rehabilitacijskom i edukacijskom postupku kod djece i odraslih s poteškoćama u sluhu i govoru. Kohelarni implantat je visoke učinkovitosti, a sa ovim pametnim i izvrsnim uređajem se može pomoći više od 97% ljudi sa slušnim problemima. Možemo dakle povratiti mogućnost sluha sofisticiranom tehnologijom sa tankom elektrodom koja se smješta u unutrašnje uho i tamo stimulira vlakna slušnog živca. Na taj način mozak pacijenta otkriva signal kojeg pretvara u slušni signal. Jednom kada se pužnica ugradi, mi kao kompanija proizvođač slušnog aparata osjećamo doživotnu obvezu prema pacijentu jer implantat ostaje s pacijentom doživotno. Mi smo odgovorni za održavanje uređaja i najbolju tehnologiju koja je u službi normalnog života sa sluhom. Prema podacima poznate austrijske tvrtke, u svijetu postoji sve veća potreba za slušnim pomagalima. Zabrinjavajući je podatak da ovoga trenutka tek manje od 5% onih koji pate od gubitka sluha dobivaju odgovarajući tretman ili ugradnju implantanata. U srednjoj Europi pak na milijun ljudi obavi se 25 ugradnji kohelarnih implantanata. U drugim područjima svijeta taj je broj i do 5 puta manji. Odnedavno svaka novorođena beba u splitskom i sinjskom rodilištu na dar dobiva 400 kuna vrijednu torbu s higijenskim i kozmetičkim potrepštinama za svoje prve dane života. Riječ je o projektu kojeg je osmislila ljekarna Splitsko-dalmatinske županije u suradnji s jednim hrvatskim proizvođačem sanitetskog materijala.
Split je postao grad starih i srednjovječnih ljudi. Dok natalitet drastično pada, u iščekivanju boljih vremena u kojima će se mladi parovi bezbrižno upuštati u demografsku obnovu Lijepe naše, svaka gesta za novorođenče, makar skromna, veseli. Kazuju nam to novopečene majke koje će splitsko rodilište napustiti s prinovom, ali i vaučerom županije Splitsko-dalmatinske koji mogu do poklon paketića higijenskih i kozmetičkih proizvoda. Dječja mast za bebu, ovo su kao blazinice isto za ulošci, za fiziološka otopina, mast, čaj za, za dojenje. Zahvalna sam im svakako na pomoći pa sad. I ovo što sam dobila, da. Svakako će mi trebati, tako da. Pa evo, pripremili smo torbu za svako dijete koje se rodi u splitskom i sinjskom rodilištu, one najosnovnije stvari koje su svakoj mami i bebi potrebne. Evo, na taj način želimo osvijestiti situaciju, pomoći koliko možemo i ovim skromnim malim poklonom da svakoj mami i bebi bude lakše i da ta beba koja dolazi na svijet ima svoju prvu torbu i svoj prvi poklon. Upravo na inicijativu ljekarne Splitsko-dalmatinske županije te u suradnji sa domaćim proizvođačem sanitetskog materijala osmišljen je paket poklon proizvoda koji se putem vaučera može predignuti u jednoj od 35 ljekarni diljem županije. Vrijednost bebine prve torbe je 400 kuna. A za sad je predviđeno 4100 torbi, dakle za sljedeću godinu dana, a nadamo se da će se taj broj povećavati i da ćemo nastaviti ovu suradnju kroz daljnji niz godina. To će značiti da imamo još više rođene djece u splitskom i sinjskom rodilištu. A beba je sve manje. Usporedbe radi, u Splitu su 1979. godine rođena 3624 djeteta, a primjerice 2012. godine duplo manje, samo 1739 djece. Da nam županiju čini sve starija populacija, svjestan je i župan Zlatko Ževrnja. Prema onoj populaciji koja je svima nama, rekao bih, onako najdraže, prema njoj smo najosjetljiviji, a to su naše rodilje i male bebe, jer evo i tim znakom želimo doprinijeti osvješćivanju činjenice koliko je bitno razvoj demografije u Republici Hrvatskoj, da je Hrvatska zaista demografski ugrožena, da trebamo tome posvetiti svi pažnju i na jedan način evo, svojim činom doprinijeti upravo tom osvješćivanju. Županijske ljekarne su u 100%-nom vlasništvu županije koja za ovaj projekt izdvaja godišnje oko 500.000 kuna. Iako je Splitska klinika za ženske bolesti i porode rodilište s najvećim brojem porođaja, iz godine u godinu se drastično manje prolama prvi bebin plač. 90-ih smo imali gotovo 6,5, skoro 6,5 tisuća porođaja, sad imamo 4,5 tisuće porođaja. Tu vidite da je ogromna razlika i trend je da to bude sve manje svugdje u Hrvatskoj. Stoga svaka ovakva akcija u kojoj se pokazuje jedan respekt prema rodiljama, gdje se na neki način daje jedan vjetar pozitivnih leđa i pokazuje da nam je to značajno i dobrodošlo. Neće se zbog ovog poklon paketa roditi Hrvat više, ali se na ovaj način makar stvara klima da se rodilje poštuju i da se na njih ipak negdje misli. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije Zdravi bili za ovu subotu. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv, a možete nam i pisati. Potražite nas na Facebooku i Twitteru. Srdačan pozdrav i ostanite i dalje uz program Mreže TV.